U najljepšim jadranskim pejzažima neće, nažalost, uživati svi koji su s uspjehom ili bez planirali odmor. No prije same priče, uživajmo u prekrasnim kadrovima koje vam ekskluzivno donosi Portal Oko. No, dubrovačke ljepote su ipak nešto posebno. Dubrovnik, kameni grad s kulama i bastionima, kaskadama, zidina i placom. Tom jedinstveno komponiranom dvoranom pod vedrim nebom, rasterom svojih ulica i trgova, kućama i palačama, crkvama i samostanima, širokom ljepotom mora i pučine. Vječno je bio i ostaće inspiracija umjetnicima, svjetla zora zadivljenim prolaznicima i tiha luka u smiraj putnicima. Među mnogim i vrijednim gradovima Europe, Dubrovnik zauzima posebno mjesto. Po svom obliku i smještaju u podnožju brda na samim hridinama mora. Specifičan i jedinstven, izrastao iz ovog južno-dalmatinskog kamena i podneblja u grad. Jednostavne ljepote i čudesnog sklada, nema svog uzora nigdje u svijetu. U strogo omeđenom prostoru duhovni život je kroz stoljeća bujao i rastao, ogledajući se uvijek u vremenu kojemu je pripadao. Ta se dostignuća ne mogu uvijek mjeriti mjerilima velikih europskih kultura, ali su svjedočanstva svog vremena, stremljenja naših pradjedova da u velikoj europskoj kulturnoj zajednici zauzmu svoje mjesto, da joj daju svoj prilog i da na svom tlu ostave svoj pečat. Dubrovnik je po svom opsegu mali, ali po svojoj povijesti i kulturi veliki grad. Obzirom na pad standarda, pitali smo se imaju li Hrvati novaca za more ili će završiti na Jadranskom bountyu. Gdje ćete na godišnje? Joj, nemam pojma. A mislite li da Hrvati, obzirom na pad standarda, hoće li ljetovati uopće ove godine? Ja, mislim da hoće. Definitivno. Rate, krediti i tako. Mislim da će na tu foru ići. U 9. mjesecu tek. Hoćete li ići u Hrvatsku ili negdje drugdje? Na otok Pag u Novalju. Idete tamo inače? Inače. Ići ću u Hrvatsku isto tako na otok Pag. Ne idemo. Ne. Baš pričamo o tome. Idemo u Slavoniju kod njegove žene. Idete li ove godine na more? Ne znam. Kako to? Pa je to lijepo. Financijska situacija. To sam baš htjela pitati. Mislite li da je standard pao? Pa je, sigurno. Sigurno da je pala. A inače, od proteklih godina ste normalno išli na more? Po skoro svake godine. A gdje? Po na cijeli Jadran. Idete ove godine na more? Naravno. Gdje idete? Koliko ćete ostati? Pa ostat ćemo 20 dana. A gdje idete? Novi Vinodolski. Dobro. Znači, ne mislite da je nešto pao standard posebno? Pa, pošto imamo svoju vikendicu, onda možda ćemo ostati duže, jel? A standard da li je pao? Vjerojatno je pao. Ja mislim da je. Je pao i malo je se lošije se živi, ali mi idemo više na avanturistički turizam, pa onako u šatoru, pa ovdje, pa ovdje, pa nekako ćemo to dobro zgurati. Dobar dan. Dobar dan, oprostite, možemo vas pitati da li ove godine idete na more? Ne, jer imamo premale penzije. To sam vas baš htjela pitati. Ali je ovo naše Zagrebačko more.